Vrata muzeja širom Bosne i Hercegovine otvorena su za goste i posjetioce. Kustosi su, bez obzira na dugogodišnje neprevaziđene teškoće u radu, pripremili zanimljive i raznovrsne sadržaje, poput novih izložbi i kreativnih radionica ili novi moderni izložbeni prostor koji je dobio Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske. Izuzetno je važno da pronalazimo adekvatne načine da problematiziramo muzej kao instituciju i način na koji muzej funkcioniše. Ujedno je to prilika da građani Bosne i Hercegovine posjete muzejske sadržaje, upoznaju se sa osobljem koji radi u muzejima i sa izazovima muzejske struke. Otvara vrata nekoj novoj budućnosti ove institucije kada je naš rad u pitanju. Mi imamo želju da ovaj prostor predstavimo javnosti, da sve pozovemo, da ga pogledaju. Manifestacija se ove godine prvi put obilježila i u Bihaću. Bišćani su imali priliku uživati u postavci Muzeja Unsko-sanskog kantona i nedavno otvorenoj Kapetanovoj kuli. Odazvali smo se tom pozivu iz razloga što smo u posljednje vrijeme, zaista kako je nekako i vrijeme ljepše i tako dalje, primijetili zaista da posebno ovdje u Kapetanovoj kuli imamo značajan broj posjeta i odlučili smo dakle da upravo iz tog razloga i večeras otvorimo. Ovdje možete pronaći 5 stalnih postavki, između toga jeste i duhovna materijalna kultura ilirskih naroda Japoda. Imate dosta maketa posvećeni starim gradima Unsko-sanskog kantona. Također imate i postavke u vezi grada Bihaća sa maketom grada Bihaća koje možete vidjeti gdje su prilike nalazile poznate stare građevine i ta neka ostavština. Također imate kapitanu u Divanhanu gdje su održavali brojni sabori, odnosno sjednice praktično koje su oni razgovarali o budućim planima šta se treba činiti u medijelu krajine. Međunarodni dan muzeja obilježava se od 1977. godine na preporuku Međunarodnog muzejskog vijeća. Na ovaj dan se nastoje javnosti prezentovati dostignuće iz prethodnog perioda te afirmisati muzeje kao javne ustanove.